Dobrovoljno vatrogasno društvo, prvi hrvatski dobrovoljni vatrogasni zbor u Varaždinu, ove godine obilježava 160 godina svog djelovanja, pa je u prostorijama vatrogasnog doma u Varaždinu održana i jubilarna 160. redovna izvještajna skupština. Davne 1864. godine, 17. lipnja, osnovan je DVD Varaždin. Faktički smo kao grad Varaždin postali koljevka hrvatskog vatrogastva i od tad smo aktivni u svim područjima društvenog života, a najviše na pomaganju sugrađanima, spašavanju imovine i pomoći u svim drugim situacijama. Skupština je bila prilika da se članovima podnesu izvješće i aktivnosti koje je prošle godine društvo provelo, od niza intervencija na terenu, edukacije članova kao i nabavke potrebne vatrogasne opreme. Protekla godina nam je bila vrlo dinamična. Imali smo dosta intervencija, bilo je dosta vremenskih nepogoda gdje smo se aktivno uključili u pomaganje našim sugrađanima, a aktivno smo već pripremali se i za ovu godinu. Ove godine se naime obilježava proslava 160. obljetnice. To će biti ujedno i proslava dobrovoljnog vatrogastva u Republici Hrvatskoj. Naime, u Varaždinu će se održati susret vatrogasaca iz cijele Hrvatske. Očekujemo oko 1500 vatrogasaca iz cijele Hrvatske i na taj način ćemo obilježiti i dati zasluženo počast svim vatrogascima dobrovoljnima koji su prošli i kroz DVD Varaždin i kroz dobrovoljno vatrogastvo u Republici Hrvatskoj, a i da budemo nadahnuće mladim naraštajima da se uključe, da budu spremni na rad, na odricanje, na humanitarnu djelatnost. Kroz povijest izmjenjuju se razdoblja kad ima više ili manje zainteresiranih, međutim DVD Varaždin je posebno društvo u sklopu vatrogasnih društava u Republici Hrvatskoj. Mi imamo jedan puno drugačiji status od svih drugih društava i nikada nismo bili u deficitu sa članstvom, nismo ni danas. Danas imamo 34 operativca koji su obučeni, spremni, opremljeni za pružanje svih vrsta intervencija i u svakom trenutku smo spremni pomoći građanima Varaždina. Prije redovne izvještajne skupštine upriličen je i blagoslov novog vozila. Staro vozilo nije više zadovoljavalo i ispunjavalo uvjete koje treba, pa smo u suradnji sa gradskom vatrogasnom zajednicom i gradom Varaždinom, kojima se ujedno i ovim putem zahvaljujem, realizirali nabavu novog kombi vozila za potrebe izlaska i na intervencije, prijevoza, na takmičenja, na usavršavanje i razne aktivnosti članova dobrovoljnog vatrogasnog društva. DVD Varaždin koljevka je modernog hrvatskog dobrovoljnog vatrogastva, te prvo dobrovoljno vatrogasno društvo na području Republike Hrvatske, ali i jugoistočne Europe. Ono što su naši preci prije 160 godina počeli, danas mi kao njihovi nasljednici nastavljamo. Primili smo jednu veliku obvezu održavati ovo vatrogastvo. Ja se nadam da svi oni koji poznaju vatrogastvo Varaždinske županije, ali vatrogastvo i Varaždina, da mogu biti sigurni da je to jedna kvalitetna organizacija i koljevka vatrogastva u Republici Hrvatskoj. Varaždin kao takav je začetnik mnogih aktivnosti u vatrogastvu koje su kasnije onda preuzele ostale sredine, odnosno ostale vatrogasne organizacije Republici Hrvatskoj. Od jednog od najstarijih vatrogasnih natjecanja, to je memorijal Mirka Kolarića, preko otvaranja muzeja koji je kasnije prešao u organizaciju Hrvatske vatrogasne zajednice i vođenje Hrvatske vatrogasne zajednice kao nacionalni vatrogasni muzej, od svih ostalih aktivnosti koje su naravno vezane uz osposobljavanje, očuvanje tradicije itd. Tako da mi kao vatrogasna organizacija možemo biti vrlo, vrlo ponosni na to da je upravo početak vatrogastva počeo ovdje u Varaždinu i da ta povijest, odnosno ta sadašnjost uvijek traje. Pružajući kontinuiranu podršku i razumijevanje vatrogascima za počasnog člana DVD-a predložen je župan Anđelko Stričak, a članovi skupštine taj su prijedlog jednoglasno prihvatili. To je veliko priznanje, između ostalog, ja sam i vatrogasac, član DVD-a Čanjevo, tamo negdje 80. i 90. godina, upravo ovdje sam dolazio polagati te vatrogasne ispite. Dolazio sam na vatrogasne vježbe i natjecanja, uvijek sam vježbao cijevnog 1 ili strojara, tako da mi je to zaista veliko priznanje, a pogotovo kad ti to dodijeli najstarije hrvatsko vatrogasno društvo. Osim imenovanja počasnog člana društva, na skupštini su dodijeljena i ostala odlikovanja i priznanja zaslužnim pojedincima i članovima.